Na petoj redovnoj sjednici općinskog vijeća Kalesija vijećnici su usvojili odluku o izmenama odluke o utvrđivanju naknada općinskim vijećnicima, zamjeniku predsjedavajućeg, članovima kolegija i članovima komisija radnih tijela koje imenuje općinsko vijeće Kalesija. Time su paušali sa 350 konvertibilnih maraka povećani na 650 konvertibilnih maraka, a dnevnice sa 50 na 100 konvertibilnih maraka. Tim povodom neformalna grupa građana za danas je zakazala mirne proteste. Protesti su održani sa početkom u 12 sati. Znači, peticija potpisivanja da se povuče odluka od strane općinskog vijeća o povećanju paušala i dnevnica njima, i to kad se peticija potpiše, to se nosi gore u opštinu, u njihovu službu koju će oni zaprimiti, i tražit ćemo, znači, da bude prva tačka dnevnog reda sljedećeg vijeća. To je, znači, izglasavanje opoziva ili neprolazak ove prijedloga za povećanje paušala 100%. To je, znači, 100% to prolazi i bit će tada i protesti mirni, a i bit će prisutni mi, neformalna grupa građana, bit ćemo na vijeću da vidimo kako će se oni ponašati, šta će reći u svoju odbranu, da li ima ko šta protiv, da li ima ko šta za, i tako dalje. Mislim da su svi danas bili na demokratski način izrazili svoje negodovanje zbog ovog postupka. Ja nisam ništa ovdje tražio protiv zakona, nisam nikako se ni ponašao po svom govoru tijela i po svojoj komunikaciji prema ljudima koji su bili ispred bini. Znači, sve je bilo po zakonu i nema razloga čega plašiti. Ja sam bio učesnik u ratu, bio sam ovdje, nisam nigdje otišao, radim tu, imam porodicu, neću da moje dijete sutra završi fakultet, da ode u Njemačku tamo da izvinete, radi po bolnici, da nekog starca prevrće, okreće. Neću da moja djevojčica koja sad treba krenuti u medicinsku školu isto to završi školu gdje tamo u Njemačkoj. Pa zašto mi živimo? Znači, da ja spremim dijete, kažem Njemačka, evo, šaljem ti formiranu ličnost, pametnu, zrelu, a šta nama? Dokle ovako više? Zar imaju oni imalo, da li imaju oni imalo, pitam sebe, ponekad vjerujte, pitam se, čemu ovo sve vodi? Da li može zdravo razum da ovako pomisli? Da recimo tih vijećnika, pola možda roditelja radilo je po 30-40 godina, da imaju penzije po 340-380 maraka, nebitno koliko. Ja sam rekao malo prije na skup, meni je najviše zapilo ovo, zašto sam pokrenuo ove proteste. Bio sam ovdje u apoteci da kupim neke lijekove i sad mator je bio neki htio da kupi svoj lijek. Penziju, vidim da čovjek ima 76-78 godina i vidim da on nema jednih pare, kaže upiši me tamo. Podsjećanje radi, odluka je usvojena sa 20 glasova za i 3 protiv. Prije svega, dakle, mi smo se i oglasili kao predsjedništvo, dakle, da apsolutno ne podržavamo navedenu odluku. U narednim danima treba se održati općinski odbor SDP-a koji će vjerovatno odlučiti o sudbini vijećnika SDP-a koji su zaista bez znanja predsjedništva SDP-a, dakle, digli svoje ruke za povećanje paušala, dakle, 3 vijećnika koji su i pored toga što su od mene kao predsjednika SDP-a imali instrukcije da glasaju protiv, da ne ulaze u priču o povećanju paušala, to uradili. Kako drugačije nazvati osim zaista jedno bahato, besramno ponašanje kalesijskih vijećnika koji su u jednoj ovakvoj situaciji, dakle, pandemija je evo bila, ljudi su nezaposleni, da budžet nikad u lošijem stanju općine Kalesija nije bio, i da oni u jednom ovakvom stanju povećaju paušale. Mislim da je to za svaku osudu i evo, drago mi je da su i građani Kalesije krenuli sa onim što mogu da urade, a to je iskazivanje svog nezadovoljstva mirnim protestima. Ispred kluba vijećnika SDP-a, dakle, ako ne, će ići sigurno na prvu narednu sjednicu inicijativa da se ova odluka stavi van snage i da se vrati na stanje koje je bilo prije ove sjednice. Imamo, dakle, i vijećnika našeg Nedžada Bukvara koji nije prisustvovao sjednici upravo iz tog razloga što nije mogao podržati tu odluku, tako da ćemo putem njega, ako ova 3 vijećnika ne budu htjela, sigurno uputiti inicijativu u općinsko vijeće da se sporna odluka stavi van snage. Narod je najjača snaga i narod, ako se probudi i pokaže svoj gnjev, zaista može da napravi velike promjene. Meni je žao što ja bi najviše volio da je danas ovdje 5000 ljudi, ali zaista smatram da su protesti uspješni, da se ovdje pojavilo 10 ljudi, a kao što vidimo ovdje iza nas, da je to mnogo veći broj. Meni je zaista drago što je tako. Moja poruka bi bila da bi protesti pravo uspjeli, odnosno poruka da bi bila prava, jeste da u trenutku kada dođu novi izbori, pa dođu nekom u avli ili neki sastanak, pa građani pitaju
pitaju da li ste vi glasali za povećanje paušala i potvrdi, no, i onda da ga istjeramo iz svojih avlija i kuća, to će biti naš uspjeh. Narod i pravda je jedina stranka koja je od početka bila protiv, a to smo i glasali. Neki da nisu znali da će to biti na sjednici vijeća, ne mogu reći da lažu, ali možda je to najbolji opis situacije i oni su mogli utjecati na svoje vijeće. Ako nisu mogli utjecati, onda zaista govorimo o nedostatku demokratije u tim strankama, tako da zaista malo mi to dvolično. Ono što ja kao vijećnik Narodne pravde i za svog kolegu mogu reći da će Narodna pravda sigurno i podnijeti inicijativu i dopunu dnevnog reda na prvoj redovnoj sjednici, da se vrati odluka na prvobitno stanje. A ono što također želim da kažem, da i načelnik stoji iza ovoga. Ovo se radi o kompenzaciji usluga za uslugu. Je li ovo pošteno da vijećnici imaju paušal i to koliko je moja penzija invalidska? Eto, ako je to pošteno, vi recite. Eto, toliko da im poručam. Glasio sam ja za njih. Narod je kriv ovome. Nisu oni. Vjerujte, jer smo za mlađe vijećnike glasali. Evo, mlađi vijećnici se nam dokazali. Znaš, odmah paušalo. Nije ono spor. Nije spor da oni napravi nešto dobiti ovom narodu. Pa nek uzme sebi 10.000. A šta su napravili? Ja u Prinjavoru imam kanalizaciju, septičku jamu. Vode nema. Ljudi, molim, istajemo ovdje i pričajte svetom da ovo treba da bude samo. Ako sad prešutimo, ako sad ovo... Vjerujte, svake izbore, svake godine imaćete povećanje nečega.